Poštovani gledatelji, dobra večer. S nama je večeras filozof Pavel Gregorić. Gospodine Gregorić, dobra večer i vama. Dobro večer. Na početku, kao obično, sjedi jedan kraći uvodni prilog, pa predlažem da pogledam. Ima li smisla u pandemiji inzistirati na temeljnim ljudskim pravima i političkim slobodama? Zagovornici restriktivnih mjera reći će kako je ne samo glupo, već i opasno. Što će vam sva prava i slobode ako ostanete bez onog temeljnog, a to je pravo na život, pitaju se oni. Protivnici strožih mjera koje uključuju ograničavanje kretanja, javnih okupljanja i demonstracija strahuju kako se iza navodne brige za zdravlje krije sasvim realna opasnost za dokidanje do sada neupitnih prava i sloboda. Pritom riskiraju da ih oni prvi etiketiraju kao teoretičare zavjere, primitivne i zadrte desničare koji se protive znanosti. No ni sama znanost nije jednoglasna po pitanju korona epidemije. Većina znanstvenika zagovara sigurnost iznad svega, ali nemali broj njih upozorava kako strogim mjerama davimo slobodu, a ne spašavamo zdravlje. Pogotovo ako ne znamo u čemu je problem, što svakako navodno rješenje čini poželjnim. Ili kad suočeni sa jačanjem pandemije pokušavamo, dojma radi, napraviti bilo što, iako iskustvo uči da je nekad bolje ne raditi bilo što nego svašta. Evo, gospodine Gregorić, dvojba, sloboda ili sigurnost, da ne kažemo smrt. Je li ova dvojba utemeljena ili izmišljena? To je zanimljivo pitanje. Recimo da ovako pitanje postavljamo klasičnim misliocima političke teorije, recimo jednom Johnu Locke ili jednom Spinozi, oni bi se malo začudili nad tim pitanjem, jer smatraju da država postoji zato da ljudima osigura pravo na život, na vlasništvo, na vlastita razmišljanja. I ljudi se odriču svoje slobode da čine što žele, kad žele, prenose to na državu kako bi onda država ih zaštitila jedne od drugih. I onda rezon države jest da ona postoji zato da bi ljudima osigurala, dakle, i sigurnost i slobodu. Ovdje sad imamo situaciju u kojoj država mora odlučiti između dvije krupne vrijednosti. Jedno je zdravlje ljudi, s druge strane sigurnost. I pitanje je u kojoj mjeri te dvije vrijednosti sada su u sukobu. Čini se da one jesu u sukobu, utoliko što ograničavanje po najprije kretanja u ovom slučaju, a to je jedno od ljudskih sloboda, je nešto što predstavlja klasičnu epidemiološku mjeru. Ako imate epidemiju koja se širi, način da je prevenira, mislim, to je gotovo srednjevjekovni princip, način da je prevenirate je da smanjite... Odmah kažemo, zove se karantena zbog 40 dana. To je preuzeto iz Biblije. Tamo je sve na 40. Nastavite na 40, da. A navodno da je prva karantena operativna bila u Dubrovniku. Dubrovniku, da. Da. U svakom slučaju, sad je pitanje, dakle, da li takva epidemiološka mjera koja se sastoji u ograničavanju kretanja, je li ona učinkovita dovoljno da se ljudima doista onda i zabrani kretanje? Meni se čini da svi pokazatelji koji još uvijek ima tu puno nepoznanica, ukazuju na to da smanjenje socijalnih kontakata će spriječiti širenje epidemije. Možda je neće kompletno eliminirati, ali će je usporiti. A u ovom trenutku, s obzirom na stanje u kojem se nalazi naš zdravstveni sustav, usporavanje je već nešto čemu treba težiti. O eliminaciji ne možemo tako brzo razmišljati. E sad, ako je, dakle, ograničenje kretanja mjera koja je efikasna i u koju treba provesti, onda je pitanje na koji način to izvesti, kojim mehanizmima. I sad tu dolazimo do ovog pitanja našeg stožera civilne zaštite, koji je jedno zapravo dosta čudno
tijelo. Ono je dosta čudno tijelo. Zašto? Dosta je čudno tijelo zbog toga što stožer je tijelo koje je predviđeno zakonom o civilnoj zaštiti. Međutim, mi ne znamo koje su točno ovlasti toga tijela. Ne znamo točno dokle to tijelo postoji i ima svoje ovlasti. Ne vidimo način na koji se u tom stožeru donose odluke. Mi vidimo njihove konferencije za tisak, ali ne vidimo način donošenja odluke. Tako da to je jedno netransparentno zapravo tijelo. A koliko je ono neobično, pokazuje činjenica da recimo ministar zdravstva nije član toga tijela. Ste znali da... Da, znao sam što. Gospođa Markotić, koja se isto pojavljuje vrlo često u tim presicama, nije član stožera. To je zbog toga što je stožer predviđen općenito zakonom o civilnoj zaštiti, a ne specifično za ovakvu vrstu civilne ugroze. Da. Pitanje koje se postavlja, dakle, postoji li mogućnost da u svojoj ovoj netransparentnosti o kojoj govorimo, dakle, izgubimo jedno i drugo, i slobodu i zdravlje, bez jasne kontrole? Da, postoji ta mogućnost i ja tu mogućnost vidim u ovoj glavnoj mani dosadašnjeg rada stožera ili barem od mjeseca svibnja nadalje, a to je neka vrsta arbitrarnost u njihovim odlukama. Oni donesu odluku pa onda ona vrijedi malo za ove, malo za one, pa ćemo malo jest da je kolona sjećanja u Vukovaru problematična, ali iz ne epidemiološki, nego i čisto političkih razloga ćemo malo suprimirati naše odluke na neko vrijeme. Mislim, ako postoji zabrana okupljanja više od 50 ljudi, onda je ta zabrana valjda dolazi sa nekakvim sankcijama. Zašto se te sankcije nekad provode, a nekad ne provode? To je pitanje arbitrarnosti i primjene pravnih sankcija koje ja ne vidim da se to pitanje rješava sustavno. Dakle, negdje se može, negdje se ne može. Arbitrarnost ne može biti faktor funkcioniranja jednog zakonitog tijela. Da se razumijemo, ni ostatak svijeta se baš najbolje ne snalazi u cijeloj ovoj priči. Ljude zapravo najviše brine što mi se govori da su ovo samo privremena rješenja. Međutim, iskustvo uči da su privremena rješenja obično najtrajniji. Da. Što ostaje od demokracije i svega onoga što se do sad podrazumijeva? Pa privremene mjere imaju smisla dok se znade tko je te mjere donio, kako se unutar tih mjera odluke donose i koji su uvjeti kada se te mjere prestaju biti na snazi, odnosno ta tijela prestaju biti na snazi. Ja ne vidim da je išta od toga riješeno kod nas. Tako da je to jedno otvoreno pitanje zapravo iz dana u dan. Stožer, eto, imamo epidemiju kakvu imamo i stožer će tako ići do daljnjeg, ali nemamo jasnih ograničenja, jasnih pravaca, transparentnost u odlučivanju i velim konačno pod kojim uvjetima i kada to tijelo prestaje postojati. Da. Kad smo već kod izvanrednog stanja, jedan od teoretičara nacističkog državnog prava, Schmitt, je govorio da je suveren onaj koji može uvesti izvanredno stanje. Tako je. Koji u ovom slučaju suveren u Hrvatskoj? Tako je. Pa ovako izgleda kao da je stožer suveren u Hrvatskoj koji može donositi... Kao da je Capak nadređen Plenkoviću i... Da, ne Capak, nego Beroš. Beroš. Jer je Beroš predsjednik stožera. Dakle, glavni policajac je na čelu tog tijela, a to tijelo funkcionira... Božinović. A to tijelo funkcionira kao jedna mini vlada, kao jedna vlada u malom, u kojoj dominiraju uglavnom
što se tiče politike, jel, ljudi iz stranke na vlasti. Da. Još jedno pitanje, dakle, Naomi Klein sigurno ne pripada u teoretičare zavjere. Ona je upozorila kako ova izvanredna situacija ide na ruku visokotehnološkim kompanijama koji će primjerice u obrazovnom sustavu ostvariti neviđene profite i to javnim novcem. Vjerojatno da misli samo na ovu nastavu online. Mm-hmm. Dakle, zašto bi oni propustili priliku koja im je na plan? Da, zašto bi ova jedna kompanija koja se zove Zoom, za koju nismo niti čuli do prije godinu dana, je ostvarila enormne profite u zadnjih 9 mjeseci. Ali interesantno, čim je Pfizer najavio 90% učinkovitost svojeg cjepiva, odmah su drugi dan dionice Zooma pale za nekakvih 50%. Ali jest, svakako kompanije, visokotehnološke kompanije koje vide priliku u ovoj situaciji gdje se toliko toga odvija online. To nisu samo platforme za razgovori, za konferencije. Ima tu i medicine, ima tu svega. Tako je. To su, mislim, u to se ulaže napor, pokušava se... Prodaj, da ne govorimo i o Amazonu. Tako je. O tvrtkama koje rade te dostave, jel, personalizirane dostave, one svakako ubiru sad velike profite. Ja nisam siguran da je to samo po sebi loše, jer te kompanije zapravo razvijaju ono što ljudima treba. I ako to ljudima doista treba, oni će biti to spremni plaćati. Pitanje je krupnijeg nadzora nad tim kompanijama, odnosno nad njihovim dnevnim djelatnostima. To je samo onaj primjer kada Mark Zuckerberg odgovara na pitanje na kongresnom preslušavanju da li Facebook ima aktivnu politiku sprečavanja dezinformacija, pa on kaže da nema. A nije mu to, pretpostavlja da mu to nije ni prioritet. Da, on tvrdi da on štiti slobodu, slobodu govora, pa čak i onda kad je jasno da je govor iznosi lažne informacije vrlo snažnih političkih reperkusija. Da. Kako je ovo posljedice, ovo takozvano novo normalno, što je po meni nešto više manje drveno željezo, zato jer bi normalno trebalo biti ono što je uobičajeno, je tako, a ne novo, može imati na politički, socijalni, pa čak intimni, emotivni život nas. Imamo, dakle, novo normalno je zaokret od onog starog normalno. Svaki takav zaokret koji duboko zadire u normalno funkcioniranje ljudi u njihov svakodnevni život sa sobom nosi stres i period adaptacije. Taj stres i period adaptacije, koliko vidimo, je mnoge ljude zatekao i mnoge ljude koje nije zatekao je isto tako prestravio. Ljudi su odsječeni od svojih standardnih aktivnosti, od socijalnih kontakata, postoji problem neizvjesnosti sa poslom i to svakako da ima ogromne... Mlađa populacija i od intimnih kontakata. Tako je. Ja imam kćer od 16 i sina od 14 godina i vidim da se njihov socijalni život ipak mijenja. Doduše, to jesu generacije koje su i onako više navikle na online kontakte, na četanje, na te društvene mreže. Međutim, sad kad se oni ne mogu naći ili kada je smanjen izravni kontakt, to i na njih ostavlja posljedice. Kakve to posljedice ostavlja, nećemo doznati niti sutra, niti za tjedan dana, nego za nekoliko godina tek. Da. Vi ste sami bili u samoizolaciji, jeste? Ne, dva put. Dva put. Kako ste to podnijeli? Pa dobro sam podnio. Mislim, meni se Čitali ste više nego inače. Meni se život ovoga nije
puno promijenio, ali je ljudi oko nas koji su onda morali ići u nabavku i koji su morali onda ove redovne aktivnosti umjesto nas obavljati. Meni konkretno, ja jesam samostanski tip, pa meni to nije tako teško palo. Da. Ljudi se ne mire s ovakvom situacijom. Mi smo svjedoci prosvjeda. Dakle, koliko uopće države su dosad uspijevale, dakle, policijskim akcijama suzbiti te prosvjede? Međutim, postavlja se pitanje što ako oni eskaliraju? Ako ne bude 25, nego 100.000 ljudi. Što? Što će ih trpati u zatvore? To bi valjda u startu bilo kontraproduktivno, odnosno protuepidemiološki. Hoće pucati u njih. Da, ja ne znam što će napraviti. Ja ne vjerujem do duše da će do toga doći, jer čini mi se da ipak postoji svijest kod većine ljudi, neovisno o njihovim političkim i svjetonazorskim gledištima, da je ovo ozbiljna situacija i da bolest, ako i nije ozbiljna za jednu kohortu, jest ozbiljna za drugu. Ljudi iznad 70 su pod značajnim rizikom. I čini mi se da bi bilo puno bolje kada bi se komunikacijski kanali ujednačili, kada bi se prestalo širiti toliko različitih informacija, poluinformacija, nedorečenih informacija i kada bi se komuniciralo jasno i precizno. Meni se čini da se tako komuniciralo na početku pandemije, tamo koncem ožujka i početkom travnja. Mislim da je komunikacija bila prilično jasna, nedvojbena i konzistentna. Onda su uveli ove, meni se čini, arbitrarne izuzetke, pa je tih izuzetaka bilo sve više i na kraju smo došli u situaciju da su ljudi rekli pa ja ću činiti onako kako se meni čini, jer očito i nadležna tijela čine onako kako se njima čini, bez nekakve jasne vizije i transparentne matrice ponašanja. Da, kao i u životu, nekad je bolje šutjeti nego svašta govoriti. Međutim, zanimljiv je i odnos prema ovim restriktivnim mjerama. Dakle, liberalno-lijeva scena traži zatvaranje, konzervativno-desna otvaranje. Dakle, prvi apeliraju za zaključavanje, drugi za slobodu. Zar ne bi trebalo biti obrnuto? Bar povijesno gledajući. Pa dobro, to je ovisi koji element ideologije gledate. Mislim, desnica, ako stvari jako pojednostavimo, desnica uvijek insistirala više na slobodi nego na jednakosti, jel tako? Pa onda kao, ajmo, onda treba ljudima pustiti, treba raditi na tome da se gospodarstvo jača, da se ne ograničavaju tokovi. Duše u Velikoj Britaniji, ne u Njemačkoj, ali dobro. Da. A s druge strane, ova ljevica uvijek više insistirala na jednakosti, solidarnosti i na brizi za drugoga, pa onda idu za time da se ide na zatvaranje i sprečavanje, koliko je to moguće, širenja zaraze. Da. Koliko je sama ova korona kriza politički izmanipulirana? Dakle, svi smo se prije nekih mjesec dana smijali Trumpu koji je tvrdio da će početkom studenog biti pronađeno cjepivo. Čak i njegovi politički oponenti su govorili da to apsolutno, da mu ne vjeruju tako što. Sad kad je Trump izgubio izbore, slavimo cjepivo. Pa ja se ne bih složio sa ovim prvim dijelom vaša komentara. Ja mislim da nitko nije se smijao Trumpu kad je rekao da će se naći cjepivo zbog toga što dobro znamo koliko je i točno kojih kompanija dokle došlo sa testiranjem i razvojem novih cjepiva. Ja pratim taj tisak, uglavnom ono što izlazi u Natureu i New Scientistu. I tamo se vidi da se radi na cjepivom, da su neka već u podmakloj fazi, a imamo i ono rusko cjepivo, jel tako, za koje još ne znamo točno na kakvom je uzorku provedeno i kako izgledala ta treća faza ispitivanja. Oni tvrde da je to učinkovito, ali još uvijek nema. Među vremenu su rekli da imaju još dva čak. Još dva cjepiva. Da. Super. Da. Situacija, rekli smo, nije normalna, nije uobičajena. Što učiniti? Dakle, prilagoditi se nenormalnom, odnosno novom normalnom, ili ostati neprilagođen? Odnosno, postati dio bolesnog društva kako bi ostali zdravi?
Mislim, to su prekrupne, to su prekrupne odluke koje, i teške odluke koje država mora donositi, odnosno izvršna vlast mora donositi. I utoliko treba biti tu hrabar. Kako bilo? Koje god da se odluke donose, trebalo bi ih donositi po nekim principima, po nekom algoritmu. I ti principi, algoritmi bi trebali biti javni. Jer ako živimo u demokraciji, voljeli bismo utjecati na one odluke koje se izravno tiču naših života. Za sada ne vidim da na to utječemo, jer Sabor kao predstavničko tijelo građana nema utjecaja nikakvog nad niti nadzor nad stožerom. A što se tiče da li se prilagoditi ili ne, ja mislim da je to pitanje gotovo trivijalno. Nemamo drugog nego se prilagoditi. Ja ovdje volim na ovakvom mjestu citirati stoike. Stoici kažu da je strašno važno u životu razlikovati između onih stvari koje jesu u našoj moći i onih stvari koje nisu u našoj moći. I jednom kad dobro razlikujemo ono što je do nas i ono što nije do nas, onda shvaćamo da samo one stvari koje su do nas, tu možemo donositi nekakve odluke i samostalno nešto napraviti. Ovome ostalome se treba prilagoditi koliko je to moguće. Ni znanstvenici nisu jednoglasni. Dakle, jedni traže karantenu, drugi organizaciju korona partija, jedni nas zasiplju brojkama umrlih, drugi tvrde da ih ima manje nego prošle godine. Jedni se uzdaju u spasonosno cjepivo, drugi u to da će virus otići kao što je došao. Kome uopće vjerovati? Što je ostalo znanstvenog autoriteta? Da. Činjenica je da je ovaj virus zatekao znanstvenu zajednicu po svojoj kompleksnosti i nepredvidljivosti svojega učinka na ljudske organizme. Meni se čini da još uvijek puno toga ne znamo. I znanost je spremna reći, evo vidite, ovo znamo, a ovo ne znamo. Ovo nam je poznato i na temelju toga gradimo pravce istraživanja u ovom smjeru. I čini mi se da oni dobri i vjerodostojni znanstvenici tako kažu. Kažu, znamo za sigurno sljedeće, znamo sa velikom vjerojatnošću ovo, a u ovom području su nam još stvari koje nam nisu poznate ili na kojima radimo. To je u samoj naravi znanosti. Druga stvar, znanost je dosta spora i dobro je da je spora jer je podvrgnuta ovom mehanizmu kontrole kvalitete koji je sad, istina Bog, ubrzan, ali još uvijek postoji, dobro je da postoje verifikacije, provjere od strane drugih znanstvenika kako bi se rezultate podvrgnulo kritici ili dodatno ispitalo. I sa znanošću nema žurbe. To ide kako ide. Ne može se rezultate i dobiti prije nego što ih se dobije. Ne može ih se verificirati prije nego što ih je ljudski moguće verificirati. I to treba priznati. Dakle, znanost ima svoja ograničenja. I tko god misli da je drukčije, zapast će u koje kakve poteškoće, uključujući to da će davati, da će se zaokrivati sa autoritetom znanstvenika ili će se pozivati na znanstvene podatke, a vodit će u krive zaključke. Dakle, znanost je konzervativna i spora. Ona je sada ubrzana koliko je moguće, ali još uvijek ona ima svojih rekli bismo, slijepih točaka. I na tome se radi. Znanstvenici, imate s jedne strane stručnjake, baš epidemiologe i virologe, koji se javljaju i koji jesu prisutni, ali čini mi se da su glasni i da je veći broj znanstvenika koji su pripadaju drugim granama, a u epidemiologiji ili virologiji su ili uopće nepotkovani ili su priučeni u zadnjih 6 mjeseci ili godinu dana. Jer pazite, financijeri
znanstvenih istraživanja su otvorili vrata i pripremili se na uljevanje velikih sredstava u istraživanje koronavirusa i njegovih učinaka i organskih i socijalnih. I naravno da su tu znanstvenici vidjeli svoju priliku, da su prijavljivali projekte, da su za te projekte dobivali novce i da te rezultate plasiraju. Međutim, mene je više strah ovih znanstvenika koji izlaze sa, ili poluznanstvenika koji izlaze sa nekakvim brojkama, sa nekakvim simulacijama, s nekakvim modelima koji počivaju, velim, počivaju na nesolidnim podacima ili čak na solidnim podacima, ali su vrsta zaključaka s kojima treba biti jako oprezan, a oni taj oprez ne očituju, nego govore ex katedra sa pozicije eto, znanstvenika na tom i tom ili institutu ili nekoga koji je objavio toliko i toliko članaka ili ima toliko i toliko citata u nekom potpuno drugom području. Da. Što uopće znači argument, gospodine Gregorović, kaže, većina znanstvenika misli da je to tako. Da li argument većine, nekakvog konsenzusa, uopće u znanosti znači išta? Galileo je recimo bio jako, jako usamljen. Ne znači da nije bio u pravu. Da. Argument konsenzusa u znanosti znači jako puno. I da pače, postoje neke stvari oko koji se svi znanstvenici u određenoj grani ili polju ili području slažu, oko nekih gdje se i velika većina slaže, pa onda neki nešto malo manje pitanja oko kojih se slaže samo dio, ali pitanje konsenzusa jest vrlo važno pitanje. Ali ovdje u vašem konkretno upitu stoji nešto drugo, a to je kako mi znamo da nešto tvrdi većina ili vjeruje većina znanstvenika. Odakle nama taj podatak? Da li zato što smo surfali internetom pa smo našli da tri znanstvenika se izjašnjavaju o tezi koja nas interesira i sva trojica se poklapaju, pa onda imamo veliku induktivnu bazu od tri čovjeka da možemo reći većina se slaže oko te teze. Dakle, pitanje je ko proglašava neku tezu tezom koju zastupa većina znanstvenika. Ne, samo sad da jedan primjer podsjetim, recimo u jednoj prekrasnoj knjizi zove se Povijest ljudske gluposti. Dakle, ima jedan primjer, dakle, jednog bečkog profesora koji je kao vrhunac gluposti navodi primjer jednog studenta koji je tada tvrdio da će se osim zvuka na daljinu moći prenositi tekstovi i slike. Student se zvao Nikola Tesla. Sad, ko je tu bio glup? Profesor ili student? Ne, naravno, kad kažem da znanost funkcionira tako da imate takozvanu normalnu znanost koja teži konsenzusu i onda imate ove izboje, takozvane revolucije u znanosti kada se izlazi sa novim teorijama ili sa novim tezama koje bi trebale objašnjavati jednako uspješno kao i ove prethodne, ali onda obuhvatiti još veći skup fenomena i njih objasniti i još bolje biti podudaran sa sličnim teorijama. I onda se lagano takvi izboji vremenom se pokažu točnim i onda postanu dio konsenzusa. Tako da znanost teži konsenzusu i to je njezina priroda. Da, mi želimo znati one činjenice oko koje se svi znanstvenici ili velika većina znanstvenika slažu. Ako znamo da se oko te činjenice slažu, onda toj činjenici treba vjerovati da je tome tako. E sad, da li je netko revolucionarni znanstvenik koji ima sad potpuno drugačije ideje, potpuno drugačije teorije, ja sam dosta skeptičan prema tome jer bi trebalo vidjeti njegove rezultate. Da, ali moramo si dozvoliti da postoje genijalci, jel tako? Da, da, ali protiv struje, ali ovdje idu, ali imaju rezultate, da. Da. Evo, kad smo već spomenuli znanost, kad smo dogovarali ovaj intervju, onda smo dogovorili da ćemo jedan dio posvetiti, dakle, vremena i odnosu znanosti i religije. Jesu li njih dvije kompatibilne? Da li religioznost isključuje znanost, odnosno obrnuto? Dobro. Faktički gledano, ako uzmemo u obzir činjenice u svijetu oko nas, možemo vidjeti da ima znanstvenika koji su religiozni. Da. Dakle, očito na neki način su
znanost i religija kompatibilni. Neki su bili toliko religiozni da su se više bavili religijom nego znanošću, poput Njutna, na primjer. Jel' tako? Uglavnom se bavio Biblijom, a ovo je bilo usput. Tako je. I alkemijom. I alkemijom, da. Međutim, pitanje je ne da li možemo imati pojedinca, čovjeka koji je djelatni znanstvenik s jedne strane, a s druge strane religijska, vjerska, da je vjernik. Da je. Nego je pitanje da li korpus znanja koji se prenosi znanošću i korpus znanja ili znanja pod navodnim znakovima koji se prenosi sa religijom, da li su ta dva korpusa, u kakvom su oni odnosu? Jesu li oni kompatibilni u smislu da mogu supostojati u istoj glavi? Da li su takvi da se međusobno isključuju ili, kao što neki tvrde, da su takvi da jedan drugoga podupiru? Jer ima znanstvenika koji će tvrditi da upravo njihovo bavljenje znanošću, njihov uvid u fantastičnu kompleksnost djelovanja stanice ili bilo atoma, bilo svemira, fina podešenost konstanti, je upravo to je ono što njima daje nekakvu vjersku inspiraciju ili ih uvjerava u postojanje Boga. I obratno, ima ljudi koji zbog toga što smatraju da vjeruju u Boga koji se objavio u svijetu, recimo, kroz svoje zakone, onda oni poznavanjem tih zakona poznaju um Boga. Sada se ja malo nadovežem na ovu ilustraciju sa Njutnom. Ja osobno mislim da religija uzeta u ovom smislu judeokršćanskog misaonog sklopa i znanost nisu kompatibilne. A probat ću sad objasniti zašto smatram da nisu kompatibilne. Nisu kompatibilne zbog toga što počivaju i na različitim metafizikama i imaju stoga različite epistemologije. Dajte da objasnim šta hoću time reći. Ako uzmete korpus znanstvenog znanja, u tom korpusu nema mjesta za nadnaravne pojave. Tu su sve čestice, sile i polja. Niti jedan fenomen nećete objašnjavati pozivanjem na nešto nadnaravno. Nego ćete se pozivati na prirodne zakone i na one osnovne stvari za koje znanost smatra da postoje. A to su elementarne čestice, barioni, već kako to ide. S druge strane, imate korpus religijskih znanja koje uključuju nadnaravne stvari. Vi ako pročitate, malo prolistate katekizam katoličke crkve, vidjet ćete da je vjerovanje u uskrsnuće jedan od sastavnih dijelova kršćanskog nauka. Ako to ukinete, onda ne možete. Mislim, to je nadnaravni događaj. Vi kao kršćanin ili kao... Ako nije uskrsnuo, sve je uzalud, rekao bi Sveti Pavao. Tako je. Dakle, imate pitanje čuda, vi morate vjerovati u čuda, inače niste vjernik. Ne možete biti vjernik u onom kanonskom smislu, pravom smislu, ako ne vjerujete u čuda, ako ne vjerujete u anđele. Katekizam govori o anđelima. E sad, dakle, imate jednu metafiziku koja je dosta bogata i operira isto tako sa nekakvim nadnaravnim entitetima. Dok s druge strane znanost uključuje drugačiju, puno skromniju i vrlo reduciranu metafiziku koja ne uključuje takve entitete. Prema tome, prirodni zakoni i onda znanstvene teorije kvantificiraju nad ovim svemirom, dok religijske kvantificiraju nad ovim dosta drugačijim svemirom. I osim toga imate, dakle, i epistemologiju, jer jednom kada imate nadnaravne entitete, onda imate i valjda neke načine na koje ih spoznajete. Onda su to nekakve nadnaravne spoznaje. Onda se morate uzdati u nekakve intelektualne supermoći koje vam omogućuje da spoznate. Ali crkveni oci su to razriješili. Oni kažu, vjerujem jer je apsurdno.
Da, to je jedan od njih, Tertulija, nije to bilo univerzalno stajalište, da. Ali oni su smatrali, na primjer, da čovjek ima nešto što se zove duh, ili u klasičnoj tradiciji se to zove nus ili um, koji je specifična spoznajna sposobnost čovjekova da shvati ili zahvati te nadnaravne entitete. Pa ima li je? Pa ja mislim da nema. Ima li svijest? Ima svijest. Što je svijest? Svijest ima nekoliko različitih definicija, ali možemo reći da je svijest sveukupnost unutrašnjosti ili unutrašnjeg života složenih organizama. Jedan od prigovora, dakle... Jesam li vas sad malo zatekao, što sam dao definiciju? Da, obično se kaže da nema i da je jako teška. Ali, da, ima, ali možete je i pojasniti malo. Da, svijest je jedan složeni, iznimno složeni fenomen i znanstveno gledano i filozofski gledano. Filozofija uma kao jedna grana u filozofiji, dosta razgranata inače u angloameričkoj filozofskoj tradiciji, da. A ne toliko u ovoj našoj kontinentalnoj. Dobro, vi ste doktorirali na Oxfordu. Da, pa je to onda moja tradicija. U filozofiji uma, ako imamo nekakav čvrsti rezultat, čvrsti rezultat je da postoje različite vrste svijesti i da moramo jasno razlikovati o čemu govorimo. Da li govorimo o perceptivnoj svijesti, da li govorimo o samosvijesti, pa onda o toj samosvijesti, da li je to svijest mojeg ja ili kao nekakve narativne strukture ili je to nekakva autobiografska svijest, odnos između tog te samosvijesti i sjećanja. Mislim, to su stvarno kompleksna pitanja, da. Ali jednom kad se ta pitanja rastvore i stave u jednostavnije segmente, onda se čini da će biti lakše i rješive, radi ne govoriti o svijesti općenito. Ja kad kažem da postoje organizmi koji su dovoljno složeni da možemo pretpostaviti da se unutra nešto, da se unutra nešto događa, da imaju nekakav unutrašnji svijet, naravno to je samo moja pretpostavka. Ja nemam uvid u svijest tog drugog organizma izravan na način na koji imam uvid u svoju vlastitu svijest. Međutim, ja isto tako nemam niti uvid direktni u vašu svijest, da. Pa nemam nikakve sumnje da jeste svjesni da se nešto događa, ono što bi se reklo, iza očiju. Možemo li zamisliti situaciju, govorimo sad puno o umjetnoj inteligenciji i umjetnoj svijesti. Stvoriti nešto što će imati svijest o sebi, mimo čovjeka. Da, ja mislim da je to moguće. Kad imate neke uvjete zadovoljene, kao što je složenost, orijentiranost na okolinu, ali isto tako nekakav skup prioriteta između kojih morate izabirati. Dakle, ako ste neka vrsta djelatnika koji je u okolini, mislim da je neki oblik svijesti neminovno se odatle razvija. Da. Vi ste zajedno sa Željkom Porobijom napisali knjigu Horizonti ateizma, to je prepiska o vjeri, znanosti i smislu. Dakle, 45 godina na ovaj ili onaj način bivša država je propagirala ateizam. Što je od ateizma ostalo? Pa dobro, taj ateizam koji ona propagirala je bio dogmatski ateizam slijedom marksističke teorije dijalektičkog materijalizma, a sve što se gura na taj način ne seže duboko. Što je ostalo od ateizma? Pa ostalo je to da ljudi kao što u ono vrijeme, ja recimo, budući da sam rastao u obitelji koja je bila ateistička, naprosto nisam bio puno izložen govoru i diskursu o vjeri. Nije da mi se on branio, nego jednostavno nisam bio tome izložen. Onda kad sam postao izložen, tamo negdje u
recimo u srednjoj školi, početak srednje škole, onda me to intrigiralo. Zanimalo me kako ljudi koji smatraju da postoji neki drugi svijet, da postoje neki nadnaravni entiteti koji slušaju njihove molitve. Interesiralo me uopće kako oni to mogu pomiriti sa svojim svakodnevnim funkcioniranjem. I onda sam išao čak, čini mi se da mi se završni rad u srednjoj školi, maturalni rad. Je bio komparativna analiza Biblije i Kurana, tako znam. Sam onda pročitao cijelu Bibliju, pročitao sam cijeli Kuran da vidim na čemu se to sve skupa temelje. Nisam ja do nekih velikih zaključaka došao, ali do jednog velikog zaključka jesam došao, a to je da se meni čini da to jeste li vjernik ili niste vjernik je samo pitanje u kakvoj ste se okolini rodili. Čemu ste kao dijete i kao adolescent bili izloženi? Nešto otprilike kao i s partizanima i ustašama. Otprilike. Da. Sada jedno pitanje. Dakle, taj sustav je zapravo, on je bio ateistički, ali isto tako je po svom sovjetskom uzoru htio stvoriti zapravo novi religiozni sustav. Dakle, umjesto pričasti smo imali pionire, umjesto krizme smo imali omladince, imali smo štafete kao procesije, pa čak i ti pogrebi su zapravo zamišljeni kao monumentalni faraonski grobovi. Zapravo to je bio pokušaj stvaranja jedne druge religije koji nije uspio. Recimo, klicalo se kad govorite o zagrobnom životu, imali smo parolu i nakon Tita Tito. Da. Ma dobro, ja mislim da je to bilo u svrhu učvršćivanja jednog skupa vrijednosti, osiguravanja mira i tolerancije, da je to imalo čisto instrumentalnu svrhu. Ja ne vjerujem da je netko odrasao doista vjerovao u tako nešto, da je Tito nadljudsko biće. Ali sad ako se... Ja sam malo stariji. ima tako. Bilo je tako. Da. U svakom slučaju, da bi se nešto nazvalo religijom, po mojem shvaćanju, moramo uključiti tu dakle, ključna stvar je vjerovanje u nešto nadprirodno. A dijalektički materijalizam je isključivao vjeru nadprirodno. Naravno, to je značilo da ste imali jednu državu ili naciju ili klasu koje je bilo nešto veće od vas, nešto čemu ste mogli... Zagovarali su stvaranje raja na zemlji. Dakle, opet jednog religijskog pojma. Pitam vas sve ovo, nije li i ateizam, dakle, na neki način religija? Ne, nije religija. Često naiđem na taj argument. Velim, da bi nešto nazvao religijom, mora uključivati vjeru u nadprirodne stvari. Ateizam ne uključuje vjerovanje u nadprirodne stvari, dakle, ateizam nije religija. To je vrlo jednostavno. Da li ateizam ima ili može imati, može li on biti pokret sa nekakvim elementima koji su karakteristični za religijske pokrete? Svakako da može. Čini mi se da neke loše strane ovog takozvanog novog ateizma su išle u tom smjeru. Imali ste velikog svećenika. Veliku osobu, to je bio Richard Dawkins ili Sam Harris, imali ste tu veliku knjigu koja se zvala Iluzija o Bogu. Biblija ateizma. Da, onda imali ste nekakve skupove, nekakva udruženja i tako dalje. I to onda su neke karakteristike ovih vjerskih tipova sadržaja. Ali to još uvijek ateizam ne čini religijom. To čini samo jednim skupom stajališta koji su, kao u ostalom i sva druga, podložni nekakvom socijalnom okviru koji može imati ove elemente, kakve vidimo inače u crkvama. Jedan od problema koji se vidi s ateizmom je, da citiram Chestertona, on kaže da je problem s ateizmom ne u tome što ljudi ne vjeruju u Boga, nego ateisti vjeruju u bilo što. Nije bez osnova. Da, ja se tu opet ne bi složio zbog toga što ateizam sam po sebi nije nekakva razrađena doktrina. To je samo jedan skup stajališta koji se tiču teze da postoje nadnaravni entiteti i da ti nadnaravni entiteti utječu na naš život.
i onda, naravno, ateizam je u tom smislu negativna ili destruktivna teorija koja je usmjerena na kritiku takvog stajališta. Ali on sam nema sad nekakvu razrađena stajališta o čovjeku i svijetu. Da, još jedna stvar kad se govori o odnosu vjere i znanosti. Nisam stručnjak za to područje, dapače, ali mi upada u oči jedna činjenica da, dakle, religije, pa i katolička crkva, nemaju nikakvih primjedbi, recimo, na suvremenu fiziku. Dakle, na kvantnu mehaniku, teoriju relativnosti, priču o zakrivljenosti vremena, niti na otkriće u suvremenom. Samo jedna stvar je zapravo mi se čini jako, jako sporna. To je teorija evolucije. Da. O tome... U svemu ostalom, čak se i nekakvi, recimo, Isusovci bave isto tako, se bave zapravo fizikom, matematikom, medicinom, ali ovo im bode oči. Čemu je tu problem? Da, problem je, problem je religijske teze o diskontinuitetu u prirodi. Radi se o tome da smo mi ljudi po religijskom stajalištu, sad govorim i o židovskom i o kršćanskom i o islamskom stajalištu, mi smo nešto posebno, mi smo nešto drukčije od ostatka prirode, nešto radikalno drukčije. Naime, mi smo stvoreni na sliku Boga. Priliku Božju. Tako je, i možemo spoznati Boga, možemo primiti njegov dar. To je sad, to je ono što je teorija evolucije razbila. Ona je pokazala da između čovjeka i ostatka prirodnoga svijeta postoji kontinuitet. Da mi nismo, da ne postoji diskontinuitet, da mi nismo nikakav izboj, nismo ništa posebno, nego smo samo jedna grančica na stablu, velikom stablu života. Grančica na kojem je druga grančica je jastog, treća grančica je plavo-zelena alga, a odmah bliska grančica na istoj grani kao i mi je čimpanza. I to je nešto što zapravo crkva ne može prihvatiti. Ne može prihvatiti da smo mi dio prirodnog svijeta i ništa više. Pisali ste dosta i o vjeronauku. Čemu je problem da vjeronauk bude u školama, pogotovo sada ako čak i kardinal Bozanić nudi da djeca koja ne mogu biti na vjeronauku da budu, imaju alternativni predmet. 28 europskih država ima na ovaj ili onaj način vjeronauk. I nikom to baš, koliko sam shvatio, vani posebno ne smeta. Dobro, ajmo ovako. Ja mislim da vjeronauku nije mjesto u školi zbog toga što se radi o predmetu koji sadržajno i metodološki nije u skladu sa ostalim predmetima, sadržajno i metodološki. Jer vi na koncu, kad usporedite priču o stvaranju svijeta koja se priča u vjeronauku do 6. razreda i kad usporedite to sa naukom iz prirode i društva u 4. i 5. razredu, to su, onda geografija dolazi u 7. i onda se tu čuju nekakve druge činjenice. I sad kako da to djeca u svojim glavama pomire? To je jedan razlog. Drugi razlog je to što ovaj vjeronauk je konfesionalni vjeronauk jedne vjeroispovijesti, koji onda tu vjeroispovijest stavlja u nekakav nadređeni položaj ostalim vjeroispovijestima. Treća stvar je konkretna ova organizacijska, to da je puno djece se osjeća onda odbačeno, marginalizirano, isključeno samo zbog toga što ne žele slušati vjeronauk, pa se onda potucaju po hodnicima, tu na tim hodnicima se događaju razne stvari. I crkva ima pravo kad kaže da, ali to nije do nas, to je do ministarstva. Je, točno, samo ministarstvo je dio države, kojoj državi je očito više stalo da je crkva bude na miru, nego da svi građani uživaju jednaki tretman, uključujući ovo što doživljavaju u školama.
Meni se čini da u puno konkretnih izvedbi vjeronauk je ne bi trebao biti u školi, jer je to nekakva vrsta propagande. Jesu li zemlje, dakle, koje su manje religiozne, na neki način, bar u znanstvenom smislu, superiornije onima koje su religiozne? Koliko znam, u Americi se na prste jedne ruke može izbrojati ljude koji ne vjeruju u Boga, ali nisu zaostala zemlje. Točno. Tamo je ateizam dosta rijedak. Točno, ali tamo nemate vjeronauk u školama. Sigurno ga nemate u javnim školama, nego eventualno imate u privatnim vjerskim školama. Mislim, tu su korelacije, se možda mogu naći i na ovu stranu i na onu stranu, tu su stvari složene. Imate vrlo sekularna društva koja nemaju jake znanstvenike. Imate neka društva koja su znanstveno jaka, a imaju, na primjer, Velika Britanija u Ustavu ima anglikansku crkvu upisanu kao... Apsolutno. Dakle, da pojasnimo gledateljima, državni proglavar je anglikanska crkva. Crkve kraljica. Nešto otprilike kao da Bozanić ne sjedi na Kaptolu nego na Pantovčaku. Tako je. To piše u njihovim ustavnim dokumentima. Fundamentalnim dokumentima, ali s druge strane kad pogledate izvedbu, kad pogledate njihovu obrazovnu praksu, onda u većini, odnosno ako se ne varam, u javnim školama, osim u privatnim školama organiziranim od strane vjerskih zajednica, nemate vjeronauka. Da. No, nedavno je tako bilo čak i u Norveškoj, ali mislim da više kralj nije državni poglavar od prije nekih 2-3 godine. Spomenuli smo u nekoliko navrata, dakle, škole, obrazovanje, predavali ste, dakle, na filozofskom, na hrvatskim studijima, na kraju ste otišli u institut za filozofiju. Dakle, što se dogodilo sa ova dva fakulteta na kojim ste bili u odnosu prema sveučilištu, čini se zapravo problemi su i na jednom i na drugom? Da, problemi su i na jednom i na drugom. Zapravo su ovi akutni su u upravi sveučilišta, a oni manje akutni, kronični problemi sveučilišta su u njegovom statutu, odnosno u ustroju sveučilišta. Sveučilište u Zagrebu je jedna vrlo labava federacija potpuno odvojenih i samostalnih fakulteta. Koji međusobno jedni s drugima nemaju nikakve ili vrlo, vrlo male veze. Kao posebna onda strana se javlja takozvani rektorat ili rektorat kao financijska stavka, koji imaju nekakve ili protokolarne ili proceduralne ovlasti koje nisu zanemarive, ali ipak nisu ključne. Ključni su dekani sa svojim žiroračunom i sa svojom pravnom osobnošću. Dokle god dok ih rektor odbija potvrditi. Rektor ih može odbiti i potvrditi samo u ovakvim slučajevima kad se neki fakultet, odnosno kad se uprava fakulteta jako zamjeri upravi sveučilišta. To je ovo na sveučilištu jedna velika i dosta neugodna, u mnogim elementima bizarna trakavica koja traje od 2014. kad je Damir Boras došao na čelo tog sveučilišta i kad se okružio sa svojim prorektorima. Ja te ljude znam dugo i znam dosta dobro. Damir Boras je bio dekan Filozofskog fakulteta. Kad sam ja bio tamo, došao u sukob, između ostalo došao sam u sukob sa svojim kolegom sa odsjeka za filozofiju koji je onda postao prorektor. Pa sam onda otišao... To je gospodin Čović. Još uvijek, da. I sa 71 godinom još uvijek prorektor na sveučilištu u Zagrebu. Onda sam otišao na hrvatske studije. Tu se skupila jedna dosta interesantna ekipa mlađih ljudi, uglavnom koji su bili školovani vani i koji su htjeli stvari malo promijeniti u tom smjeru, malo osvježiti način na koji se predaje i sadržaje. I to je nakon 2-3 godine polučilo već dobre rezultate. U onoj reakreditaciji famoznoj koju su radili stranci su hrvatski studiji dobili dosta dobre ocjene. Ali onda je
iz koje kakvih razloga, uglavnom su to bili osobni razlozi po meni, je došlo do toga da se ta institucija kompletno transformira, razbuca i da se od njena... Sad je dobila i novog dekana. Pa na, privremenog dekana i to dekana kojeg nije glasalo samo nastavničko tijelo iz te ustanove, nego je taj dekan imenovan odozgora. Kako ti ljudi podnose to da se njihovo pravo na samoodređenje krši? Je li problem samo u Borasu? Pa ne, nije problem samo u Borasu. Problem je u cijelom Senatu i načinu na koji Senat funkcionira. A opet, Boras je samo kapitalizirao je pukotine koje postoje i koje su stvorene ovakvom organizacijom Sveučilišta u Zagrebu, koje zapravo nije jedno sveučilište, nego njih 36. I onda u tom raskoraku se može loviti u mutnom. Vi se tu niste vidjeli? Ja se tu nisam vidio, ne. I završili ste na institutu za... Završio sam na javnom znanstveno-istraživačkom institutu na kojem imam jako drage kolege, imam jako puno posla. Radim na jedno 5-6 knjiga istovremeno. Donijeli ste i tu 4. To su radovi već objavljeni. Sad imam knjigu u Cambridge University Pressu koja mi izlazi za mjesec dana. Uh-huh. A početkom ili prve polovici iduće godine izlazi isto jedna urednička knjiga u Routledge-u. Uh-huh. Pa onda jedna knjiga u Brillu. Tako da ono, radim dosta, nije mi dosadno. Dobro. Nemojte opet samo završiti u samoizolaciji. Hvala vam lijepo. Vama hvala puno što ste bili gost za Jedan televizije, a mi, poštovani gledatelji, vidimo se ponovo u utorak u 20 sati i 5 minuta. Hvala.